Teško mi je da se pridružim ovom horu glasova koji govori da nešto nije kako treba u državi. Teško mi je zato što ne volim da govorim protiv svoje države. Ali ipak, baš zbog te ljubavi moram da dignem glas i usprotivim se stanju koje nas vuče na dno kvalitete života. Projekt Ars Evi je zaista sjajna ideja gdje je iskorišten moment naklonosti svijeta prema nama i u kojem smo dobili vrijednu umjetničku kolekciju kakve nikad u cijeloj istoriji našeg grada i države nije bilo. Na taj način smo se upisali na kulturnu mapu, a ono što je još važnije, da naša djeca, naši građani imaju prilike da budu u direktnom kontaktu sa najvišim dostignućima umjetničkog duha našeg vremena. Zato zaista neću govoriti koliko je to važno, ali ću samo reći da istinske demokratije ne može biti bez obrazovanih građana. Kultura ne može biti sporadična stvar koja se desi par puta u godini, a onda se okrećemo takozvanim gorućim problemima. Ona mora biti ugrađena u sistem i mora biti dio naše svakodnevnice. Siromaštvo ne može biti opravdanje da se zapusti jedna tako važna stvar kao što je kultura. Pogotovo što kultura ne traži mnogo novca, a donosi tako mnogo. Lakše bih podnio da smo siromašni, ali kulturni, nego da smo bogati, a ne kulturni. Nažalost, trend koji danas idemo podrazumijeva oba loša stanja, a to je da smo i siromašni i nekulturni. A mislim da nema goreg siromaštva od duhovnog siromaštva.